Evo vas, dobar dan, Bog, kako ste? Jesu se naspavali. Vidite vi kakva je živahna situacija. Ću ja ići par riječi pa ćemo onda. Evo, kratki rezime, dakle, prvog dana Europskog vijeća, odličan razgovor s predsjednikom Europskog parlamenta Tajanijem, kvalitetna razmjena mišljenja uoči samita NATO-a sa glavnim tajnikom NATO-a Stoltenbergom, komplementarnost Europske unije i NATO oko obrambene politike, jačanje strukturirane suradnje u kojoj Hrvatska participira, kao i spremnost da se ide polako prema onih 2% izdvajanja za obranu, što je naravno tema sljedećeg NATO samita. Od ostalih tema relativno brzo smo dogovorili zaključke koji su se odnosili i na sigurnosnu politiku, i na trgovinu, i na rast digitalne inovacije, te ono što je nama važno, proširenje. Dakle, potvrđeni smo u Europskom vijeću zaključci o otvaranju pregovora sa Albanijom i sa Makedonijom. A nakon popodne sastanka, cijela noć praktički do 5 sati bila je posvećena raspravi o imigracijama. Vjerojatno ste do sada vidjeli zaključke, moram priznati da je to jedan cjeloviti kompromis. Kompromis u kojem su uvrštene zabrinutosti onih zemalja, prije svega i na srednje mediteranskoj ruti, koje su izložene migracijama morskim putem. Dakle, to su i Italija i Malta. A s druge strane, mi smo naglasili ovaj dio istočno-mediteranske rute, zemalja susjednih Hrvatskoj, ubacili smo jednu rečenicu koja je nama bila bitna, tako da smo generalno zadovoljni. Reći ću vam točno, radi se o jačanju suradnje i glede readmisije i glede povratka i razmjene informacija sa državama jugoistoka Europe i uopće sprječavanje ilegalnih migracija, to je ono što je za Hrvatsku naravno najvažnije, sa ciljem dizanja njihovih kapaciteta za učinkovitu kontrolu granice, onda je to dobro i za nas. U svjetlu naših ambicija da budemo članica koja će biti dio šengenskog prostora, smatramo da su ovi zaključci dobri. Oni idu za tim da se ide za isplatu druge tranše dogovora sa Turskom, da se ide sa još 500 milijuna eura u fond za Afriku, dakle to je ono što je najbitnije. Hrvatska već isplaćuje svoj udio za Tursku sustavno u proteklih nekoliko godina, to će i nastaviti. Daćemo i dodatna sredstva za fond za Afriku, mislim da je to dobro i da je naša odgovornost. A što se tiče ovih ostalih zaključaka koji se odnose na ove kontrolirane centre, oni su na neki način u sustavljivanju onoga što se danas događa na nekakvoj ad hoc bazi s obzirom na brodove koji dolaze u... Je li Hrvatska spremna sudjelovati u tim kontroliranim centrima? Italija tražila zemlje članice i čuli smo da je nekih 11-12. Ne, vidio sam to što je pisalo, nemam pojma, tako nešto uopće nije bilo predmet rasprave. To ovisi prije svega onim zemljima gdje će ti brodovi pristajati, oni uglavnom pristaju, kao što znate, u Italiju i na Maltu. Prime minister, what do you make of Theresa May last night suggesting that cooperation on security and policing was being threatened by Britain being forced into a hard Brexit? What did you make of what she had to say? Are you worried about that? No, she will explain the entire... We will discuss Brexit today. She explained the general preparations on the UK side. What we need to achieve is, first of all, the agreement between Ireland and UK on the border frontier with Northern Ireland. This is the critical point. Did it sound like a threat to you? No. Možete se vratiti malo na centre. Dakle, koje zemlje, koliko? Nije bilo nikakvog volontiranja centara, ne znam uopće otkud ta informacija. Ja sam tamo proveo dobrih 9 sati u raspravi, ni jednom trenutku se o tome nije govorilo. Italijani su dosta... Da se Hrvatskoj neće ih uopće biti, oni će biti tamo gdje će pristajati brodovi. Dakle, gradimo, govori se o iskrcavanju ljudi sa brodovima. Oni se nalaze u onim zemljama gdje brodovi dolaze. To je plan. And one more in English. Oh my god. Just a minute. Kako će onda, znači, početi na Italiju? Ne.
Dakle, šta je smisao cijelog ovoga sastanka i ovih zaključaka bio? Dakle, ajmo se malo odmaknuti i vratiti se nazad. Dakle, otkad kriza traje, recimo intenzivno zadnje 3,5 godine, na najvećem udaru su zemlje prvoga prihvata izbjeglica i migranata. To su Grčka, Italija, Malta, prvenstveno. Situacija u kojoj postoje, mislim, centri u Italiji postoje već danas, to znate i sami. Dakle, ljudi su tamo jedno vrijeme i nakon toga se događala se sekundarna migracija. Ono što zemlje prvog prihvata su htjele, su na neki način sugerirati veću solidarnost i dijeljenje odgovornosti sa onim zemljama koje nisu prva crta. Isto dobro imate pritisak ovih gdje završava sekundarna migracija u najvećoj mjeri, dakle zemlje sa najvećom potpori, migrantima, izbjeglicama, tražiteljima azila, koje sada također polako zatvaraju svoj pristup prema toj temi. Zbog toga je cijeli taj paragraf dogovoren, ako ste vidjeli, na temelju dobrovoljnog odlučivanja svake zemlje. I to je ključ. Prema tome, dolazak tamo i nakon toga ona zemlja koja želi prihvatiti dio ljudi, ima za to spremne kapacitete, može ih prihvatiti i to na neki način bi se sigurno stavljalo i u kontekst premještaja, odnosno preseljenja. Hrvatska je s obzirom na reakcije na javnosti i vaših koalicijskih partnera koji kažu da je ovaj prijedlog mirovinske reforme zapravo praktički će ukinuti drugi stup, da je to neozbiljno, čuli smo od neke ide vaših koalicijskih partnera. Hoće li takav prijedlog ministra Pavića? Ja, dajmo malo ono, smiriti loptu, dakle radna skupina je ovo tek, ovo su tek inicijalne informacije koje su išle van da se malo javnost senzibilizira. Cijeli paket reforme mirovinskog sustava ide na vladu tek u rujnu, provest će se javno savjetovanje, ideja ministra je bila da se generira prije svega javna rasprava, nema govora o tome što čitam da se demontira drugi stup, dapače njegov prijedlog ide zatim da se doprinos drugi stup povećava. Prema tome imam, mislim, ima puno dezinformacija, razgovarat ćemo o tome sa koalicijskim partnerima i sa cijelom javnošću. What do you think of the Prime Minister's security cooperation? Prime Minister, what do you think about the migration deal? Ne, ono što Hrvatska radi neovisno o ovome je da radi na svojim kapacitetima gdje bi prihvatili izbjeglice i migrante, kao što znate na centar u Zagrebu, centar u Kutini, te kapacitete moramo podići neovisno o ovim zaključcima. Ono o čemu je bilo govore, ono što piše u zaključcima. Dakle, ovo je jedan zaista dokument gdje su se pokušali pomiriti interesi svih. Oni su bili vrlo različiti. Imate vanjsku dimenziju, imate jačanje kontrole vanjskih granica, imate unutarnju dimenziju, a to znači poticaj da se postigne dogovor 7 zakonskih akata u kontekstu Dublinske uredbe, 5 ih je otprilike već usuglašeno, ova dva koje se odnose na samu Dublinsku uredbu, uredbu o kvalifikacijama, tek trebaju biti postignuti. A što se tiče dogovora sa Turskom, on je ključan. Dakle, dogovor s Turskom ide u isplatu druge tranše. Znate da prva tranša je bila 3 milijarde. Nakon toga ide druga tranša. Taj model se koristi kao primjer kako uz velike političke i diplomatske napore napraviti slične aranžmane sa zemljama Afrike. Dakle, to je bitno. Koliko će ovo sve koštati dodatno? Ovako, mi ćemo na vladi idući tjedan donijeti odluku o novih 300 tisuća eura za Afriku. Mi smo već do sada dali 3 puta po 100 tisuća eura. A što se tiče za Tursku, ukupno smo u prvoj tranši dužni isplatiti, čini mi se, 5,9 milijuna eura. Do sada smo prema obrocima koji su dogovoreni platili više od 4 milijuna. Platit ćemo isto tako sve ono što nas ide u drugu tranšu i tu pokazujemo ozbiljnost i odgovornost rješavanja ove europske teme. Je li bilo riječi dalje od diplomatskog koraka sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel? Jučer ste rekli određeni diplomat. Ne, ne, dakle moramo odvajati teme. Dok se ne napravi reforma Dublina, ideja je da se s onim što dopušta Dublinska uredba, ova već sada kakva je na snazi, to je članak 36, dogovaraju bilateralni sporazum između država kako bi se olakšao povratak onih koji su recimo zatečeni nelegalno u nekoj zemlji do koje se dogodila sekundarna migracija, ono zemlje koje bi za njih trebala biti odgovorna.
do sada, kao što vidite, nakon dogovora između EU i Turske, smanjili smo dinamiku istočno-mediteranske rute sa recimo 100% 2015. 16. na nekakvih 2 do 3 sata. Pokazuje se jako dobar taj aranžman i on je ključ. Bez njega je jako teško kontrolirati vanjsku granicu, prije svega Grčke, s obzirom na konfiguraciju, na otoke, na sve ono što smo svjedočili tu u 3 godine. Uglavnom, jedan dobar, s obzirom na okolnosti, ja bih rekao dobar kompromis. Još jedno, što su Italijani na početku rekli da neće biti tako stavljeno jedan veto, i dok se mi je trafiralo nešto malo, Nema u ovakvoj temi osjećaj, ima samo pravo. Dakle, jedno je politički pristup, dakle ta ideja o nekom blokiranju zaključaka je u osnovi bila, kako bih rekao, formulacija prvog sastanka našeg novog talijanskog kolege. Niti u jednom trenutku nije uopće dolazilo u pitanje da će se zaključci usvojiti, ovi o migraciji i ovi ostali. Prema tome, ta vrsta nekakvog medijskog pozicioniranja, dok ja ne dobijem nešto svoje, neću pustiti ostalo u samoj dvorani, nikad nije dolazilo u obzir, da pa će djelovati mi je čak malo neobično da budem dobar. Ok, vidimo se.